uopće je meni nebitno što se u konačnici dogodilo. Što se tiče klasifikacije, deklasifikacije dokumenata, postoji jasna procedura, ona se treba poštivati. Ako se slučajno prekršila, treba se utvrditi da se je prekršila. Ali, potpuno je sada za mene nebitno da ja odem tamo istraživati je li netko imao, netko nije imao podatke. Ono što je ključno, ključno je na kraju da se utvrdilo da je predsjednik vlade pokušao obmaniti cijelu hrvatsku javnost uporno mjesec dana, znajući što stoji u dokumentu. Dakle, u tom dokumentu kojeg je on imao uvid, je jasno stalo da časnici NATO-a iz te misije odlaze u Ukrajinu. On je imao taj dokument. Ja ga nisam imao. On jest. On je govorio mjesec dana da ne idu. Naš predsjednik vlade je lagao svim građanima Hrvatske u oči mjesec dana. A vi se bavite pričom je li možda prekršen pravilnik o klasifikaciji. Ne. Je li predsjednik Hrvatske vlade lagao sve građane Hrvatske mjesec dana za hrvatske vojnike gdje oni idu? To je ključno pitanje. I niko danas nije postavio pitanje je li normalno da predsjednik hrvatske vlade laže. Lagao vas je mjesec dana. I niko ne postavlja pitanje ili je to postala navika, to je nešto valjda postalo normalno nakon ovih 8 godina da on laže. Ako je to postalo normalno, zašto mi onda postavljate pitanje pa zašto mu ne vjerujem? Pa zato što laže. A to je pokazao sad u zadnjem svom govoru, istupu iz zadnjih mjesec dana. Ponavljam, on je imao te dokumente. On je trebao govoriti istinu. A ako ne može progovarati, jer su neki dokumenti klasificirani, on ima jako dobar rječnik. On može između redaka reći, a može barem ne iznositi neistine. Barem toliko. Mijenja li za vas situaciju ta informacija da hrvatski vojnici neće ići u Ukrajinu unutar te misije? Tko je to rekao? Ne, tko je to rekao? Pitam tko je rekao. Pitam vas, ma samo trem, pitam vas tko je to rekao. U prijedlogu nacrta piše isto stvar. Pitam vas tko je rekao. Tko je rekao? Pa Kundit također, znači više ljudi. Dakle. Ok, premijer, ministar, načelnik oružane, stožer oružane snaga. Jel to možda isti čovjek koji, jel to možda isti čovjek koji je mjesec dana govorio da nitko od tih časnika neće biti u Ukrajini? Ne, ja vas pitam, je li glavni odgovorni od tih osoba, samo tren, je li glavni odgovorni od svih tih osoba govorio mjesec dana hrvatskoj javnosti da ta časnička misija nije misija u Ukrajini? Je nije. To je govorio čovjek. Je li lagao? Je. I vi danas meni govorite, imam li ja problem sa ovom dodatkom? Ma gospodine Petrov, vama niko ništa ne govori. Mi smo novinari, postavljamo pitanje. Naše ne, vi meni govorite tako. Nema potrebe da nitko nikom drži tu lekcije. Vi meni ne držite lekcije, ja vama ne držim lekcije, ja dajem izjave. Dakle, lijepo smo vas pitali, to piše u dokumentu. Ne razumijem zašto se ljutite. Naveli smo nešto i osobe koje to dobro kažu. Pitamo vas, ja sam vas pitao isto tako. Mi postavljamo pitanje. Ne? Ja također mogu postaviti kontra pitanje i dati izjavu. Ili mi ukidate to pravo? Nije na nama da vam odgovaramo. Pa ne morate. Moje pitanje je retoričko. Mislite li vi da će... Pitanje na koje se zna, na koje se zna odgovor. Jel vi mislite da će hrvatski vojnici konačno završiti tamo? Jel to neće... Da, iz razloga što znam kako se Andrej Plenković ponašao, a to se na kraju utvrdilo i zadnjih mjesec dana. I kad sam govorio da iznosi neistine, i kad sam govorio da će u konačnici da nama miriše, da će hrvatski vojnici, da će ta časnička misija biti barem dijelom u Ukrajini, tad se govorilo, pa evo, nije to istina, predsjednik vlade kaže da nije istina. Pa evo, na kraju jučer se utvrdilo da predsjednik vlade laže. I kada me pitate, pa hoće li ovo biti, da. S obzirom kako sve miriše i kako radi, koji su njegovi postupci, koji su načini djelovanja, da, mic po mic, završit će Ukrajini. I to je razlog zašto MOST neće biti za ovu odluku. Ponavljam, Ukrajini treba pomoći i vojno i humanitarno, ali neće ulaziti u rat za onu državu članicu koja nije članica NATO saveza.
i nema te nečije ambicije političke i političke karijere zbog koje će se žrtvovati hrvatski narod.